O COVID potvrdama, vakcinama, vakcinaciji u nastavku dnevnika razgovaramo sa našom gošćom dnevnika, ministricom civilnih poslova Ankicom Gudeljević. Gospođo Gudeljević, evo čuli smo prilog. Hoće li biti riješen ovaj problem izdavanja jedinstvenih COVID potvrda? Prije svega dobroveče, hvala vam na pozivu što imam mogućnost evo da kažem nešto po ovoj temi koja vrlo zanima građane Bosne i Hercegovine. Naime, nakon što je Evropska unija počela priču o uspostavi zelenih COVID potvrda, naravno da smo i mi u Bosni i Hercegovini počeli razmišljati na koji način da se pridružimo toj akciji i da i u Bosni i Hercegovini uvedemo COVID potvrde. Tu nam je se kao najbolje rješenje pokazala suradnja sa IDEA-om koja svakako već radi za cijelu Bosnu i Hercegovini izdavanje osobnih dokumenata i putovnica. I razgovarali smo sa IDEA-om, IDEA je dala jedan prijedlog kako bi to bilo najjednostavnije riješiti. Došao je prijedlog odluke koji smo mi trebali uputiti na vijeće ministara koje bi zadužilo IDEA-u da pristupi tim aktivnostima. Da bi vijeće ministara donijelo takvu jednu odluku, nama su potrebne suglasnosti entiteta, odnosno Republike Srpske Federacije i Brčkog distrikta. Kao što smo u prilogu čuli, Republika Srpska nije dala suglasnost jer oni tumače da bi to bilo prenošenje nadležnosti sa entiteta na državnu razinu, a želim podsjetiti da je upravo oblast zdravstva, imunizacija stanovništva, pa i samim tim vođenje evidencija o cijepljenom stanovništvu i izdavanje potvrde po trenutnim ustavom i zakonskim propisima na entitetskim razinama. Mi smo i dalje nastavili razgovore tražeći kompromisno rješenje kako doći do konačnog rješenja i tu imamo određene prijedloge Republike Srpske. Trenutno radimo na usuglašavanju tih stavova i ono što mnogi miješaju, znači IDEA, odnosno državna razina ne bi bila ta koja bi izdavala COVID potvrde, nego bi vršila verifikaciju kao što se to radi sa osobnim dokumentima prema drugim zemljama. Tako da je to jedan od mogućih načina. Međutim, ne smijemo zaboraviti da državna razina ne može izdavati COVID potvrde jer mi ne vodimo evidenciju, odnosno nemate nijedne institucije na državnoj razini koja vodi evidenciju o cijepljenim građanima. Jasno. Te se evidencije vode na entitetima, odnosno u domovima zdravlja, na mjestima gdje se vrši cijepljenje. Ono što je vrlo bitno, to je da entiteti Republika Srpska i Federacija, kantoni, županije, tako i Brčko distrikt moraju imati ažuriranu i uspostavljenu digitalnu bazu podataka koja je preduvjet za bilo koju daljnju aktivnost. Evo, mi večeras govorimo o COVID potvrdama, ko treba da izdaje i kako trebaju da se izdaju. Međutim, ono što čemu je Bosna i Hercegovina bila nekako u fokusu javnosti u čitavom periodu pojave pandemije jeste sporost u vakcinisanju, odnosno nabavkama vakcina. Zbog čega je od toga došlo, evo, gospođo Gudeljević, sporost u nabavkama vakcina? Šta je prouzrokovalo svakako i neke druge probleme koji su se nizale, jeli, nakon svega toga? Pa sam početak nabave vakcina, mislim da smo o tome jako puno pričali i znam da sam ja osobno i u našem ministarstvu stalno odgovarali na novinske upite. To je bilo je što je bilo i bilo je kako bilo. Mi sad to ne možemo izmijeniti. Naravno da ni mi u ministarstvu niko nije zadovoljan što smo prve doze dobili tek krajem trećeg mjeseca. Ali ne smijemo zaboraviti ni činjenicu da smo od prve doze do kraja sedmog mjeseca uspjeli nabaviti dovoljan broj doza za pokretanje masovne imunizacije. I mislim da je mnogo važnije da se okrenemo trenutnoj situaciji, gdje smo sada, gdje se nalazimo, kako nam ide cijepljenje. Trenutno imamo dovoljan broj cjepiva. Ono što je sada bitno jeste potaknuti javnost, potaknuti svaku osobu koja nije... Ali nema veliki broj vakcinisanih. Evo, prema podacima koji smo malo pričuli, to je 12,46 građana Bosne i Hercegovine koji su se vakcinisali. Šta je uzrok što građani neće da se vakcinišu? Razlog tome, definitivno tome nije nedostatak vakcina. Trenutno ih imamo. I imamo čak, ne samo da imamo jednu vrstu, nego imamo i više vrsta vakcina.
Znači, treba raditi na promidžbi, na tome da nekako, da jednostavno se sluša više struka. Svi mi kad se razbolimo idemo liječniku, trošimo lijekove koje nam propiše. Ja jednostavno ne znam zbog čega je sada toliki otpor, zašto sad ne vjerujemo liječnicima, epidemiolozima, struci koja nas upozorava da jedino cijepljenjem možemo prevazići ovu pandemiju koja nas je snašla. I to nije samo situacija u Bosni i Hercegovini, znači to je globalni problem. Sve zemlje svijeta se suočavaju sa istim problemom i svi predlažu iste mjere, svi predlažu i svi su složni, znači da je jedini izlaz iz ove krize cijepljenje. Stoga, da li je činjenica da one zemlje koje su zaista ranije krenule sa vakcinacijom stanovništva imaju veći broj vakcinisanih nego što je to Bosna i Hercegovina? Smo krenuli kasnije zbog donacija koje smo dobijala, nismo nabavljali sami vakcine. Logično je onaj koji je krenuo ranije da je postigao i veći procenat procijepljenosti u svojoj zemlji. Međutim, ja ne vidim da je u tome obrazloženje i razlog zašto se neko danas neće ići cijepiti. Naravno, to je, svako ima, svako sam odlučuje o tome da li se želi cijepiti ili ne želi. Ali ja mislim da je se bolje cijepiti nego završiti u bolnici, završiti na respiratoru. Za kraj moram da vas pitam, koliko država, koliko evo i konkretno i ministarstvo radi na promociji upravo da se dopre do ljudi, da se urade kampanje za promovisanje kako bi se ljudi vakcinisali. Evo danas je održan sastanak sa Federalnim zavodom za javno zdravstvo, sa javnim servisima i tako dalje. Evo i naša televizija svakodnevno znači vrši kampanju za vakcinacijom protiv COVID-a. Da li se trebalo i ranije i da li se radi dovoljno na tome? Uvijek se može uraditi više i nikad nije kasno. Bolje početi naravno što prije i možemo očekivati i veći rezultat. Kad je u pitanju promidžba, kampanja o kojoj se govori, budući da je nadležnost zdravstva, imunizacije, zaštite zdravlja stanovništva na razini, na nižim razinama vlasti, oni se bave i oni rade na planovima cijepljenja, na rasporedu cijepljenja, na načinu gdje će se koliko i koje vrste cijepiva raspoređivati. Oni su ti koji su najpozvaniji da vrše i promidžbu sukladno situaciji u kojoj se nalaze. Međutim, svi mi trebamo dati svoj doprinos. Pa evo, ja ovim putem pozivam i vas kao javni televizijski servis, kao sve medije, sve novinare, sve one koji sudjeluju u javnom životu, bez obzira kojeg oblika, da li to bili umjetnici, sportaši, političari, mislim da se svi trebamo uključiti i javno promovirati i govoriti o prednostima cijepljenja. Je li, samo za kraj, po vama, ko je odgovoran što imamo manji broj vakcinisanih građana Bosne i Hercegovine? Možemo govoriti o odgovornosti? A trebali bi? O odgovornosti bi mogli govoriti kada bi mi mogli da natjeramo nekoga da se ide cijepiti, kada bi mi imali mehanizme da nekoga prisilimo. Međutim, to niko niti može niti želi učiniti. Odgovoran je svaki pojedinac za sebe. Svako od nas treba biti odgovoran i odgovorno se ponašati. Gospođo Godeljić, hvala vam što ste bili gošća Dnevnika 2 BHT1. Hvala vama na pozivu. Hvala.